Danas smo Mateja i ja napokon na terenu i radimo penalty challenge. Molim, šta se događa? Prvo u studiju smo, a drugo kad je tebi otpala kosa? Ajoj. Ajde pojedi Snickers da dođeš sebi, izgleda si ogladnija. Dobro je, vratio sam se u život i izgleda. Čekaj, zapravo, kosa je tu. Kako sam se uplašio na sekundu, mislio sam da ću biti ćelav do kraja života. Što će se na kraju vjerojatno i dogoditi, nažalost. I zato, pozdrav ekipa, što ima, nadam se da imate apsolutno brutalan dan. Danas sa Mateom radim penalty challenge. Gdje je Mateja? Ljubi! Na krivom terenu, sa krivom loptom. Pa je li moguće? Aj pojedi, molim te, još jedan Snickers. Aaaa, vratila se na teren. Pazi situaciju. Snickers Crisp Penalty Challenge. Prva situacija je, zapravo, zanima vas realno. Izazov je, challenge je, mora neko biti gubitnik, to će biti ona, ali bitno je šta će gubitnik radit. Biće profesionalni Snickers kuhar. Kolače ćeš mi praviti sljedeći tjedan cijeli, to je vrlo... gubitnik, znači ne moram ni igrat gubitnik. Vrlo je jasno da je uvijek kuha i da će samo nastaviti, ništa se neće promijeniti. Prvi challenge, penali sa zavezanim očima. Imamo sljedeću situaciju. Ne znam di mi je povez, evo ti da malo budi u videu lijepa, a ja idem naći povez. Našao sam povez, želiš li prvo branit ili prvo pucat? Ja bi ovo... Šta bi bilo ovo? Multifino? Je. Da vidim. To je utak. Šta bi prvo? Ono gore, branila. Branila, dobro. Onda mi zaveži slobodno traku na oči. I ja pucam. Pucam joj 5 penala sa zavezanim očima. I... 1 gol, znači 1 bod. I do kraja satirem 7-0 ću te dobit, možda, nadam se. E, ali se vrtimo u krug, ono, pa si izgubiš ili te stavim pred gol, pa ko si... Dođi. Aj ponovi sad pitaj. Evo se vrtiš... Ne, nego, da li te ovak zavrti? Ne, ništa nećemo vrti. Kako ću znat gdje je lopta, bok te zavezani su mi oči. Ne, rukavice si slobodno uzmi, ja si vežem oči i ovo... kreće. Ali da nemam samo ja nešto na glavi, ti ćeš dobiti realno kamericu, da izgledaš lijepo, ljepše ako je ikako moguće, još malo ljepše da izgledaš. Klempo si inače. Ajde. Stavi to, ježi na gol. Čekaj da ti upalim. Ježi na gol, poslije toga. Koliko si cute. Aj pogodi prečku, aj molim te, gledaj sada, pogodi prečku. Ja mislim da ona ne može dobaciti do prečke, to osobno majke. Ivane! Znate i sami, nikad joj ne puštam, tako joj neću puštat ni ovaj put, nego ću apsolutno sadrat, znači ne znam zavezat ovo, ali kad zavežem, apsolutno ću sadrat, sam da vidim gdje je lopta. Gledaj sad ovo, gledaj, molim te, sad ovo, spremna? Ne! Okej, očito drugačija taktika. Ovo, jel ovo brojimo? Da! Sranj, ovo brojimo. Ali nova taktika, od lopte pucam, više se ne zaljećem nigdje. Ne, odmakni se i onda. Vidiš od dolje, ne vjerujem ti. Ajde. Ne vjerujem ti. Dobro. Ovo doslovno nema nikakvog smisla koliko sam ja jadan. Moram se ponovo transformirat. Ovaj put nadam se u Ronaldinja. Da. Promijenio sam mišljenje, zaletit ću se ponovo. Može? Da. Aj, još mi još jedno. Ne. vraćam se na taktiku, vrlo blizu lopte krećemo, to je taktika. Pao si, fulao si, zabija si, fulao si, zadnja. Malo reći da joj neću više pozvati u video. Kupio sam, pazi ovo molim te, kupio sam rukavice za nju, pisalo je za djecu od 14 godina. Kako ću ja to navući? Ja, apsolutno. Ne znam. Evo ga. Dobro, pokušaj broj 1. Vjerojatno teško. Ništa, ajmo. Ti si normalan. A vidiš kak ja pošteno igram, ja ne znam ništa Dimije. Aj, ja ću ti govorit. Aj, ravno, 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 u desno korak. Odlično. I sad samo 3 koraka i pucaj. 1, 2, još to su mali koraci. Može. Tu ti je. Nije, stvarno je. Dobro, još korak onda. To je to. Ajde, imaš ga. Al bar nisam lago. Ajde sad stani pokraj nje jer ovo očito ni tebi ne ide. Ajde, pogledaj di je pa stani. Nice! Bila si respektabilna. Ali ovo završava na teškoj nuli. Nula! Pa nisi ni ti bolji, do sad bio. I išla je u okvir gola. I dalje je šita. Ajde dok nisam ošao na gola. 3 od 3. Još jedan imaš. Znači, ovo je išlo u sam kut. No morao sam se brutalno baciti da obranim. Znači, baš sam se bacio ko divljak. Da, da, da. Znači, što je ovo bilo? Sljedeća situacija je imamo 5 puta za pogoditi ili prečku ili stativu. Znači, ako misliš da ne možeš dobaciti do prečke... Pa razlika između prečke i stative. Prečka je ono gore, stativa je ovo dole. A ista stvar. Pa je, samo što je ovo gore, a ovo je dole. Znači, ništa neću. Želiš li prva? Čekaj, ali to sa očima? Ja vidimo. Da, to je sa očima, to vidimo. Ko će prvi? Ti. U ovom sam očiti ekspert. U ovom sam očiti ekspert, ko što sam ekspert bio i za onu prvu situaciju izgleda. E, ks, p, e, r, t, dajte mi e, e, dajte mi k. E, ovo ću ponoviti još 6 puta do kraja videa. Ekspert. I dalje vodim 2-0, to je za sad okej. Jesam rekao da je za tebe. Dobro došli dragi gledatelji na ovu tu od televizije, jer ja pucam na... Možeš gađati stativu bolje? To je isto. A stativa ti je dole, ne moraš pucati visoko. Thinking. Ko neće doći do gola? Ovo nije došlo do crte, ovo nije došlo, ovo nije došlo do crte. Vidi gdje je crta, tamo, tamo, tamo. Ajde, uozbilji se. Da te od treći put? Da. Znači petom? Ovo je najbliže do sad! Ovo je najbliže do sad! Ovo je nevjerojatno! Ajde još Jana, ajde pasi situaciju, sad vrlo jasno. Znači gađaj tamo, ne mogu gađati po sredini, gađaj tamo. Gađam, ali meni ode u sredinu. Ajde, samo ga zvizni. I sad je najzabavniji ostao za kraj. Snickers Crisp Precision Challenge. Oliti ga sa prečke vice, lagani snickersi i ko pogodi snickers dobije 2 boda, a ko pogodi kutiju po snickersa, pošto je ogromna velika, on dobije 1 bod, jer to je kao lame, to je kao pogodio si ogromnu kutiju. Ja. Moraš se vratiti od koliko? 3. Koliko te vodim? 3. Ma ne. 3. Znači, svugdje su snickersi. Jesi li spremna za apsolutno... Ovo mi je jedina nada da ne budem toliko... Što na gore istina, slažem se. Ko je prvi? Ja. Hoćemo na izmijence. Ajde, kad si prva odi po loptu. Dakle, taktika je sljedeća. Svaki Snickers Crisp koji pogodiš, smiješ pojesti. Aha, to je dobra taktika. Nismo raspravili u ovom, ali je fantastična taktika. Pa ne, ali stvarno. Ok, slažem se, da, top. A želiš na izmijence, jedan ja, jedan ti. Ne pojest, nego upucat. Ali da, zapravo, pošto ćemo pogoditi, onda je pojest i pucat. Ti prva. Ja poslije tebe. Odlučio sam. Tornje. Očekujem kriminal. Ovo je kriminal što morate gledati u krupnom planu. Ajde, pucaj. Ja uopće nisam razmišljao da ona neće moći otpucat po zraku. Pa ne mogu, da. Ne mogu ja pukrit ovak da ide. Ne mogu sam po podu. Prvi pokušaj, odmah pogađam. Krivi challenge. Znači, zaleti se sav bijes. Da, ali će me onda bolit. Sav bijes, ona zaboravi. Pobjeda je bitna. Aha, zaboravi na... Pobjeda je bitna. Ajde, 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 ajde. Krivo sam se zatrčala, jer je to opcija u nogometu. Ma nema, ovo je toliko tužno da... Ali pa, ali sam malo, išla je po zraku, savršeno. Daj peticu. Jadna si, ali petica. Ali ovo je bilo super. Sam tak nastavi. Sam tak nastavi i možda ćeš od 100. put pogoditi. A sad ću vama reći, ljudi, jednu stvar. Ja ne znam što ona vam priča tamo. Ali ja sam malo tužan koliko sam ja jadan. Jel isprika to što je jako rano ujutro, tipa 7? Jako sam tužan. Dakle ovako, moj zaključak iz ova 2 pucanja na gol je da ovo izgleda puno lakše nego što zapravo je. Ne, stvarno lagano, samo smo mi jadni. Ajde pucaj. Ne mogu, vidiš da u tu lijevu stranu pucam i ne mogu. I boli me već Ivane noga. Nisi. Točno u rupu. Ekspert. I odavnje sam promašio. Ma to je to. Zadnji pokušaj. Ne mogu ja ni potražiti. Ajde, ajde. Evo ga! Evo ga! Ali jesam ga, stvarno sam ga pogodio. Pa da! Znači bolje je bilo moje koje je išlo po podu, pa si znao da nema šanse. Znaš šta je sad najgore od svega? Ti si pogodila Snickers, to je 2 boda. Ja sam realno imao samo 3 boda. Što bi značilo da nisi uopće grozno izgubila, nego da je bilo relativno blizu. I ako hoćeš, biću to, evo biću toliko dobar. Dam ti još jedan pokušaj. Šta volim ove njegove ponude? Ugušilo me to što ću možda izgubiti. Evo, dam ti još jedan pokušaj, rokaj. Nema šanse! Jako blizu. Milimetar! Jako blizu. Milimetar! Jako blizu. Nema veze, ja sam zadovoljna sa svojom nagradom. Thanks. Da se ne lažem, opuštao sam ju, a to ću dokazati tim da ću sad pogoditi u kutiju. Gledaj sad. Ekspert za kutije. Ekspert za kutije, malo sutra. Točno se vidi da 6 mjeseci je bila čista karantena. Pogodio sam 0 toga. Dobro, 3 boda dovoljno da te povidim. Da. Ali 0 toga. Sunce nam ide u oči. Ja sam riknio, ne znam za tebe. Ali ljudi moji... Ja, meni samo treba da se spala još tipa 3-4 sata više. To će biti to. Snickers Crisp Challenge. Ja sam pobjedio. Ja sam uspješan. Ja sam ekspert. Ali da, ne mogu biti sretan. Ovo je bila apsolutna katastrofa. To je to. Pretplatite se na kanal. Rokajte po Snickiju. Zapetljio sam se u silk. I vidimo se sljedeći put. Pišite mi dole koji još challenge želite vidjeti na kanalu. Koji challenge želiš vidjeti na kanalu? Onaj u kojima ću pobjediti prvi put. Ajde izmislite jedan takav. Da, aj molim vas. Ajde izmislite challenge. Ajde please. Jer drugačije ne ide. Bye bye.